Uzrečicom, poslovicom, ne znam kako se to zove, koja je light motiv mog života i koju ja imam iznad svog kreveta u radnoj sobi i koju ja imam u mom uredu, privatnom uredu, i tamo piše, citiram: istini je suđeno da se bori protiv laži. Istina će pobjeđivati, ali će se laž uvijek vraćati, te će se istina uvijek iznova morati boriti s njom. Ako to ne bude činila, bit će zauvijek izgubljena. To je moto mog života i to je najjednostavnije objašnjenje svih mojih postupaka, ponašanja, stila života, razmišljanja, rada, upravo ovo sada što sam vam pročitao. Ako hoćete objasniti što je Zdravko Mamić, onda pročitajte ove rečenice pa ćete vidjeti što je Zdravko Mamić. Na našim plećima. Pa to su te sotone o kojima ja pričam stalno. Pa pogledajte šta su nam napravili. Pa pogledajte grad Zagreb. Pa grad Zagreb je, otkad je Hrvatske države, dupli grad i duplo ljepši grad. Pa zašto smo mi 700 puta nesretniji? Pa zbog Butkovića i sličnih. Ajde, nek mi neko se suprotstavi sa stavom da Zagreb nije dupli grad otkad je Hrvatske države i da nije duplo 100 put ljepši nego što je otkad je Hrvatska država. To je neka zamjena teza, meni je davno sve jasno. Pa zato su to moje borbe stalno. Jer ja ne pristajem na ispiranje mozga. Ja ne pristajem na to. Ja ne pristajem da mi ti bolesni umovi, da to udbaško obavještajno podzemlje, da razara mozak mene, moje obitelji i moje djece. I mojih prijatelja, mojih sugrađana, mojih Hrvata i Hrvatica. Te šefove koji su po zadatku da unište hrvatsko tkivo i hrvatsko biće. Njihova je misija da vam isperu mozak kao onim robotima u filmovima i da vas stave na teren da ubijate hrvatskog čovjeka i hrvatsko društvo. Mislite vi što god, ali vi znate da je to istina što ja govorim. Svi pričaju o Hrvatskoj koja se ne smije, Hrvatskoj koja je tužna. Pa nije to naš Dinamo napravio. Nismo to mi u Dinamo napravili. Fučka se Butkoviću i njegovim jatacima za Dinamo i za hrvatske vrijednosti i za Domovinski rat i za Hrvatsku državu i za generala u Hagu. On je jedna nabi guzica sa oks nogama, sa jednim neprirodnim oblikom guzice i tijela, i budite sigurni da ću ga prvom prilikom opaliti volejom u to neprirodnu zadnjicu njegovu. Kako često odlazimo na jedno slično mjesto, a to se zove Hotel Esplanada, gdje ću ja i danas by the way bit, a on vrlo često tamo tovari u taj neprirodni dio svog tijela. Nadam se da kad me ugleda da mu nešto neće krivo sjesti i da neću prozrekovati nešto, neki nenadani događaj, da me ne bi okrivili za ne da Bože nešto da sam kriv ili napravio. Ali sigurno da mu taj zalogaj neće više biti tako sladak. Naravno moram radi javnosti reći da ne mislim se s njim fizički obračunavati, niti mu prijetim, osim ovog Britanjka koji ga slijedi. Ova moralna nakaza koja se zove Davor Butković. Naglašava moralna nakaza i koju bi
zbog njegove nakaznosti i zbog njegovog estetskog izgleda trebalo što više udaljiti od čovječanstva, tako da čovječanstvo i Hrvati nadasve ne doživljavaju traume kad imaju susret sa njegovom riječju ili sa njegovim likom i djelom. Zašto obračun moj sa tim gospodinom? Ja ću njemu danas napraviti reklamu, ali obračun je u ime ove istine i svih istina na kugli zemaljskoj. Mora postojati netko tko će takvim ljudima u ime obrane ljudskog roda, morala, istine, domoljublja, vjere u budućnost, ko će reći non pasará. Ja imam dovoljno mudrosti, hrabrosti i odgovornosti prema svom narodu, prema svojoj domovini, da uvijek takvim spodobama kažem non pasará. Jer taj čovjek koji truje moju, našu Hrvatsku, taj čovjek koji ždere i loče po najelitnijim hrvatskim restoranima, hotelima i usput ne plaća svoje račune, on, kad Hrvatska hoće da zaštiti svoje interese, bilo gospodarske, bilo političke, bilo kad je u pitanju odnosi sa Europskom unijom ili svijetom, uvijek je na strani onih koji su protiv Hrvatske. Bilo da je u pitanju ribolovni pojas, on kaže nemojte donositi odluku o ribolovnom pojasu. Bilo da je zaštita nacionalnih i gospodarskih interesa, on uvijek za slugane, uvijek u njihovom interesu nastupa. Izručite generale, sudite generale. Niste vi Hrvati, nemate vi Hrvati državu. Vi ste to sebi zamislili da imate državu. Vi Hrvati, vi ste blesavi što ste imali za predsjednika Franju Tuđmana. On o svemu zna. Zna o gospodarstvu, zna o politici, zna o svemu. A najbolje zna kako zna zavaditi i onako zavađeni i nesretni hrvatski narod. A evo zbog ovakvih Butkovića i njemu slični. Neću vas više zamarati o Banja Luci, Novom Sadu, Zrenjaninu, Nišu i drugim destinacijama gdje sam svojim tijelom branio naše navijače od milicijskih pendreka. Imam obavezu, imam kompetenciju da kažem svim navijačima da kao nikad pomognu svom Dinamu. Ne samo Dinamo da bi postizao što bolje sportske rezultate, nego da se okupimo na ovom hramu, svetom mjestu, ovom stadionu, kako on ružno izgledao, da se radujemo, da se veselimo i da čuvamo sve hrvatske vrijednosti. Kroz Dinamo sve hrvatske vrijednosti. I hrvatsku državu, i hrvatsko domoljublje, i hrvatsku perspektivu i budućnost. Druga tema koja je aktualna ovih dana, tema ostaje li trener Halilović u Dinamu ili ne ostaje. Ono što ja znam, nije došlo do našeg razgovora na način kao što smo najavljivali, kao što smo pretpostavljali. On je trebao uslijediti danas u toku dana i on će gotovo sigurno uslijediti u toku dana, ali nije bitno da će uslijediti, možda će to biti sutra, možda će biti drugi tjedan. Nedvosmisleno, nikad nitko u klubu nije doveo Halić-Hodžićev ostanak u pitanju. Donesite mi jednu riječ od jednog člana kluba da je negdje rečeno i objavljeno da je klub na bilo koji način nezadovoljan ili da uopće razmišlja o promjeni trenera. To nedvosmisleno govorim i da konkretiziram i da kažem.
Ja sam taj koji je u ime uprave izvršnog odbora kluba bio toliko drzak i sposoban da tako velikog trenera angažiramo za naš klub. Kad kažem drzak i sposoban, nikome nikad nije palo na pamet, nikad niste napisali zašto Dinamo ne zove Halihović, jer to niko nije mislio da je to moguće. A vidjeli ste da je moguće, jer mi smo to napravili. Mi smo s našim trenerom zadovoljni, sretni i želimo da on i dalje radi svoj posao, da je ostvari planove i ambicije koje je najavio prilikom svog dolaska. Drug i njemu slični koji su u službi udbaškog i obavještajnog podzemlja ne mogu podnesti da postoji klub tako svijetle tradicije. Ne može podnesti da se tim klubom diče milioni Hrvata i u Hrvatskoj i u inozemstvu. Ne mogu podnesti kad se predsjednici velikih svjetskih klubova, najvećih svjetskih klubova, slikom i govorom obraćaju sa divljenjem i poštovanjem tom gigantu zvani Građanski nogometni klub Dinamo. On to ne može podnesti, jer se ne ostvaruju njegovi mračni snovi u kojima postoji zatrt sve hrvatsko, zatrt sve što počinje sa slovom H. Kako on to radi? Pa on kaže, oni ljudi koji su bili u kazalištu, to su loši ljudi, to su krivi ljudi, to su ljudi niš koristi. Jer on je taj koji će odrediti kao kakav je biftek dobar ili kakav je buke vina koja ta debela guzičetina ispija. On je taj koji će davati ocjenu što je to u Hrvatskoj dobro i što je vredno. I naravno hoće zavaditi Dinamove velikane, hoće falsificirati hrvatsku povijest i on kaže nije bilo Zvonimira Bobana. Ovdje je sportski direktor Dinama koji je Zvonimir Boban osobno zvao da mu dostavi još jednu pozivnicu dodatnu. Ne znamo zašto Boban nije došao. Na dan proslave je gospodin Butina, velikan našeg kluba, došao po svoju ulaznicu i ispred mene zvao Dražena Ladića i rekao da li hoće da mu on podigne ulaznicu, a Ladiću je davno prije već poslana pozivnica i da zajedno sjede. I Butino je podigao ulaznicu iza Ladića. Zašto Ladić nije došao? Ne znamo, žao nam je što nije došao. Prosinečki, pozvan kao i svi ostali. Znači, ne postoji igrača živućeg, trenera živućeg, ne postoji funkcionera živućeg kojeg Dinamove stručne službe i radna zajednica nije pozvala.